Godina dana u našem 2000 godina starom gradu možda se čini malo, ali je dovoljno da je dočekamo još malo bolji, još malo opremljeniji i s još više planova za budućnost. Upravo je ta 2000 godina stara povijest bljesnula na našem Maraforu koji smo počeli istraživati i pripremati za obnovu. Nakon što nam je obnovljena riva otkrila 2000 godina staru barku Porečanku, Marafor nam pokazuje da će se vrlo lako ponovno transformirati u jednog od najljepših gradskih trgova. Starogradska jezgra trenutno prolazi najveći investicijski ciklus u posljednjih više od 20 godina. Obnavljamo palaču Sinčić, sjedište našeg zavičajnog muzeja Poreštine. Nakon obnove zvonika Eufrazijeve bazilike nastavljamo s istraživanjem i obnovom krstionice. Dokumentacija za obnovu Romaničke kuće je spremna i kreće nakon ljeta, dok sa župom Poreč radimo na pripremi obnove pročelja crkve Gospe od Anđela. Samo nas nekoliko dana dijeli od otvaranja potpuno energetski obnovljenog vrtića Radost 2. Kako ga djeca vole zvati, njihov dvorac dočekat će ih u potpuno novom ruhu. Ali tu ne stajemo s ulaganjima u naše najmlađe. Nakon novih osnovnih škola na Finidi i u Žbandaju, te vrtića u Velomaju, Dračevcu i Žbandaju, gradimo vrtiće u Novoj Vasi i Varvarima. Uz Maro klub u Špadićima otvaramo 300 novih mjesta u vrtićima do 2025. godine. Da, Poreč je grad s najmlađim stanovništvom u Istri. Grad koji stalno bilježi porast rođene djece i naš je prioritet da za sve njih moramo osigurati veselo, sigurno i kvalitetno odrastanje. Kako bi osigurali još višu razinu usluge za one koji su nam grad ostavili u nasljeđe, za naše drage umirovljenike, dovršavamo projekt proširenja Doma za starije i nemoćne osobe Poreč, ali nastavljamo i sa sufinanciranjem dopunskog zdravstvenog osiguranja, kao isplatama mjesečnog dodatka onima s malim prihodima, te energetskog dodatka. U ovim izazovnim vremenima inflacije i poskupljenja, Poreč je nastavio biti jedan od socijalno najosjetljivijih gradova u zemlji, koji brine o svim svojim generacijama. Naš grad svake godine bilježi gospodarski rast, a trend rasta prati kontinuirani porast broja poduzetnika, obrtnika, ali i zaposlenih. Gospodarski rast prati stalno ulaganje u komunalnu opremljenost grada, po kojoj je Poreč nadaleko poznat. Prvi smo u Istri dovršili veliki projekt odvodnje s 4 pročistača, a tijekom godine dana izgradili kanalizacijsku mrežu u Stranićima, Molindriju i sada Kosinožićima i Antoncima. Upravo je dovršena i druga faza porečke međuzaobilaznice, koja će olakšati pristup gospodarskoj zoni Facinka, ali i rasteretiti porečku zaobilaznicu i ulicu Mate Vlašića. Posljednja faza međuzaobilaznice spojit će osnovnu školu Finida s naseljima Vranići i Gulići, čime će i taj dio grada dobiti brži pristup traženim sadržajima. Ipak, ako nekoga pitate što je važno učinjeno prošle godine, svatko će u svome naselju pronaći nešto, makar i sitno, što mu je olakšalo svakodnevicu. Izgradnja rotora, asfaltiranje prometnica, uređenje parkinga, izgradnja polivaletnog igrališta i dječjih igrališta, pošumljivanje i visoki standard uređenosti, otvorenje društvenog doma, fešte i manifestacije, sve smo to činili i činit ćemo i dalje u dogovoru i po željama sugrađana. Da, upravo su naši sugrađani naša glavna motivacija. Zato u dogovoru s građanima planiramo nove modele rješavanja stambenog pitanja za porečke obitelji, daljnja ulaganja u sportsku infrastrukturu, poput širenja nogometnog kampusa, biciklističkih staza, uređenje tržnice,
proširenje mreže javnog prijevoza i još puno toga. Svaki je projekt nastao s građanima, zbog građana. I dalje ćemo živjeti misao vodilju, uvijek brinuti o svim generacijama, jer u Istri vola držimo za rogove, a čovika za besidu. Zato, drage Porečanke i Porečani, sretan vam dan grada i nastavimo skupa rasti i stvarati još bolji grad za sve nas.